Idemo dalje, izvolite. Oko alternative još. Mislim, i moji pacijenti isto tako koriste različite alternativne postupke i jako sam sretna kad mi kažu da to rade i sretna sam kad shvatim da ako već pokušavaju na neke druge načine da ne odustanu od, recimo ako su na interferonu, od interferona, da se o tome možemo porazgovarati i da ako ja znam da im nešto može naškoditi, da im tu mogu dati neki savjet. Znači, nema skrivanja, može biti otvorena komunikacija, niko nikome ne može zabraniti nešto, ali niti niko ne može garantirati da ako u nešto krenu takvo, ako im taj koji to primjenjuje ne da nikakvu garanciju. Ili da im može se pogoršati, ili ono što je najgore, poštovani gledatelji, mnogi mi kažete, zadužujemo se, dižemo kredite, očekujemo sve i svašta i na kraju se ništa ne dogodi. Ili mi je lošije, ili mi se ništa ne događa, isto mi je kao i prije, bez novaca sam, u dugovima sam. I što sad? Što mi je začiniti? Niko za to ne odgovara. Dakle, odluka je isključivo na vama, ali imate pravo na informaciju. Također vas molim, dakle, profesor Zamboni, doktor Živadinov, to su imena, kad govorimo o multiploj sklerozi, koje su vrlo često sada u medijima i ljude zanima gdje se, one već pitaju gdje se mogu predbilježiti, kad mogu doći tamo, koliko to stoji, jer naravno u sve to je i novac. Naravno kad je u pitanju takvo oboljenje da će svatko od nas misliti ako je to tako, ma sve ću dati da ozdravim. Pa ja bih krenula od toga pitanja ovog gospodina koji kaže kakva su trenutno znanstvena otkrića. Puno se radi na otkrivanju šta je multipla, na lijekovima i znamo da unazad 20 godina se jako puno pomaknulo i da postoje lijekovi koji zaustavljaju, usporavaju bolest, da je to imunomodulatorna terapija. Znamo isto tako da za sada ne postoji izlječenje, da postoje sada i matične stanice i puno stvari na kojima se paralelno radi. Međutim, u ovom trenutku još uvijek nije otkriven lijek kojim bi se ta bolest izliječila. Ono što je preplavilo medije u zadnje vrijeme i rekla bih slobodno upotrijebila riječ izludilo pacijente, to je ova poremećaj u venskoj cirkulaciji. Zato što je to shvaćeno da je to uzrok multiple skleroze, što nigdje do sada i ni na kojem mjestu nije rečeno da je. To je stvar koja je u fazi ispitivanja. Da li postoji poremećaj u venskoj cirkulaciji mozga, središnjeg živčanog sustava, cerebrospinalno u stvari, i stvar je trenutno i u Buffalu i u Italiji, znači gdje je profesor Živadinov u Buffalu i u Italiji profesor Zamboni je u fazi ispitivanja. Profesor Zamboni je i radio neke zahvate, su radili. Međutim, imali smo nedavno i evo čast da je profesor Živadinov došao u Hrvatsku jer on je iz Hrvatske i da je održao predavanje u Rijeci. Tom predavanju su prisustvovali na jednom liječnici neurolozi, na drugom je bilo za pacijente. I ja bih u stvari pozvala pacijente, a to mi je dala Liljana ideju, da na web stranici Primorsko-goranske županije postoji cijelo to predavanje, je li tako, Liljana? Cijelo sa pitanjima. Sa pitanjima gdje će postati vam nekako smislenije, gdje ćete povjerovati meni kad vam kažem da je to stvar koja se ispituje, da je to u istraživanju i da postoji određeni put. Znači, mi smo sad na putu kad radimo ispitivanje poremećaja venske cirkulacije. Prvi korak u tom ispitivanju je Doppler i u Hrvatskoj se to počelo raditi. Radi se u Vinogradskoj, to većina pacijenata zna. Može se tamo i naručiti i preko udruge, ja mislim da... I tada, nakon toga, ako se nađe poremećaj venske cirkulacije, rade se pretrage dalje. Postoji postupnik gdje se onda radi venografija i slično. I nakon toga se ustanovi da li uopće postoji. Jer to ne znači da će svaki oboljeli od multiple skleroze imati takav poremećaj i da ćemo tim rješavanjem riješiti njegovu bolest i njegovu dijagnozu. Jer nitko do sad nije rekao to je razlog. To može biti paralelno i koliko utjecaja ima u jednom kliničkom stanju u bolesti, to će se tek vidjeti. Hvala vam lijepa. Evo, samo da čujem vaša iskustva na sva ova pitanja. Alternativna medicina, evo sad čuli smo da ste otišli sami, da ste poslušali ova predavanja, da vam je nešto sjelo sve nekako na svoje mjesto. Komentirajte malo. Ja imam neko svoje mišljenje. Ja sam pobornik standardne medicine, znači ja se liječim interferonom.
Što se tiče alternative, morali bi me puno ubjeđivati da prihvatim nešto, tako moraš u to vjerovati. Mislim, ne znam što u vezi toga. Ovo što je dalo novu nadu, to je stvarno ovo izvješće o radu doktora Zambonija i to mi nekako znanstveno je utemeljeno u jednom dijelu i nadam se da će i ta istraživanja ići na rađenju bolje dijagnostike, da se stvarno utvrdi stvarno stanje, koliko je stvarno povezano sa multiplom sklerozom i ako je moguće bar jednom dijelu oboljelih da se poboljša život. Ali to je sjajno da ljudi pitaju, da traže informacije, udruga je tu, socijalni radnici su tu, liječnici su tu. Dakle, poštovani gledatelji, u svima njima zapravo možete naći partnere koji vam itekako mogu pronaći put za kvalitetniji život, odnosno osnažiti ih, jer o tome kakva će kvaliteta vašeg života biti ovisi o vama samima. Smijem ja nešto da, izvolite, dodatno? Kada je to krenulo u medijima, onda je postalo ovako, jedan dio pacijenata reagira ovako. Gledaj, to postoji, to je rješenje. Ja ću sada sve prodati, ja idem sada, ne znam, ja idem u Italiju ili ja idem u Bugarsku. To su meni rekli, ja idem u Poljsku, ja idem ovako. Kad smo imali taj skup i kad smo se konzultirali i da se postavimo prema tome, čak i sam profesor Živadinov rekao, nemojte to raditi, to je opasno, jer to je to može završiti loše, jer niti ako postoji nekakva metoda da se postavljaju stentovi u tu vensku cirkulaciju i slično, to je stvar centra koji to zna raditi, ako to treba uopće raditi. Znači, to nije stvar gdje sad idemo na prvu loptu i kažemo sad idemo mi to, idemo kud treba ići da mi to napravimo. Znači, treba slijediti taj put, radi se na tome, prvi rezultati iz Amerike će biti koncem ove godine. Znači se točno koliko su našli patoloških nalaza u tome kod oboljelih. Sve ono što treba za potvrdu. Tako je. I još jedna stvar, svi ti pacijenti koji su u postupku ispitivanja i dalje su na svojim lijekovima koji uzimaju za multiplu sklerozu, nikome nije terapija prekinuta i dalje se inzistira da se liječe i dalje na isti način. Znači ako su na interferonom, znači nema tu sad iskoraka van i reći sad je to i to ćemo napraviti. A od ispitivanja i od toga ne bježimo. Mislim da to treba, da se trebamo uključiti. Pa to svi žele čuti, pa svi želimo čuti tako dobre vijesti. Poštovani gledatelji, sad još samo gospođa Eškić će odgovoriti na jedno od vaših pitanja, a onda ćemo malo se odmoriti uz grupu YouTube. A gospođa Eškić će reći o čemu je zapravo riječ. No dobro, ali prvo, kad ostanimo još malo na ovim istraživanjima, jer mnogi su me pitali, pa između ostalog iz Istre, pratili taj savez, dakle savez društava, vaša udruga, pratili ta znanstvena istraživanja, je li vi uopće imate ikakve mogućnosti intervencije u sve to, saznanja, da li to negdje šaljete sve to i tako? Ovako, znanstvena istraživanja jednoj takoj bolesti koje se još ne zna ni uzrok, onda se tu ide segment istraživanja lijekova. Svakako da mi kao udruga imamo jedan doprinos, svakako smo dali. Savez društava oboljelih od multiple skleroze kroz svoju 21 udrugu je oformio bazu podataka. U toj bazi su sudjelovali u izradi te baze podataka naši predstavnici stručnog odbora za medicinska pitanja. Između ostalog je profesorica, smo najavili da je predsjednica tog stručnog odbora. Znači, ta baza sadrži niz pitanja od njihovih samog prvih simptoma bolesti do mogućnosti s čim su liječeni, kakve su imali rezultate, koji stupanj invaliditeta je u ovom trenutku kod njih. Bazu podataka oboljelih od multiple skleroze u ovom trenutku posjeduje Evropska MS platforma, dakle ušli smo u istraživanje na evropskoj razini, svi podaci su im dostupni. Internacionalnom atlasu smo MS organizacija, svi bismo rekli podaci baš ciljano za istraživanje same bolesti, ne socijalnog statusa i tako, nego u Hrvatskoj Hrvatski zavod za javno zdravstvo posjeduje takve jedne podatke. Naši medicinski stručnjaci svima su dostupni na županijskoj razini, jer naše županijske MS udruge raspolažu svojim bazama podataka sa svojim podacima svojeg članstva, a savez na krovnoj razini ima sve podatke. Baza se ažurira baš sa ciljem istraživanja